ćemo započeti s obzirom da znamo da je interes javnosti, a i najavljeni rok je danas objave, dakle, preliminarnih prvih rezultata upisa u dječje vrtiće. Ako se slažete, tako smo pripremili i par slajdova sa informacijama, da počnemo sa tom temom koja je velikog interesa. Znači, samo dozvolite da ponovim. Upisi su provođeni od 24. svibnja do 5. lipnja. Ovo što danas objavljujemo su prvi rezultati, nakon čega ide rok za prigovore koji završava u srijedu 28. lipnja i onda nakon toga, dakle, nakon 28. lipnja vrtići imaju 8 dana da zapravo postupaju po tim prigovorima. Tako da ono što danas iznosimo su prvi rezultati, a 10. srpnja će biti konačni rezultati upisa. Vrlo ukratko, a onda ćemo pokazati još i neke podatke. Dakle, ove godine na upisima smo zaprimili ukupno 12.260 zahtjeva, što je povećanje za gotovo trećinu. Dakle, vidite na slajdu 28% više zahtjeva nego prošle pedagoške godine 22. i 23. S time da, i to ćete vidjeti na sljedećim informacijama, jedan značajan dio odnosi se na takozvanu premladu djecu. Svake godine, tako je bilo i ranijih godina, oko 2000 bude prijava djece koje ne ispunjavaju uvjete zato što 1. rujna još uvijek nemaju godinu dana. Kad maknemo onu djecu koja ne ispunjavaju uvjete, jer ne pune godinu dana početkom rujna, mi imamo 10.320 valjanih zahtjeva, od čega inicijalno upisano 7.140, a neupisano u ovom trenutku 3.180. Ispred nas, dakle, u roku prigovora, očekujemo, s obzirom na planove upisa koje su vrtići usvojili, a koji su veći od ovog trenutnog broja, dakle sad imamo 7.140 upisane djece, a po planovima upisa nešto više, gotovo 500 više, očekujemo da ćemo do konačnog roka moći upisati još 500 djece. Dobar dan svima, još jednom. Htio bi prije svega iskomunicirati sljedeću sjednicu Gradske skupštine, danas je predsjedništvo i sljedeća sjednica Gradske skupštine koja će biti 13. srpnja, će imati rebalans gradskog proračuna. I tako da će sutra će postati vidljiv taj rebalans za javnost i za sve zastupnike. Rebalans je potreban zato što se dižu plaće bilo u gradskim ustanovama kojima je poslodavac država, kao što je primjerice su zdravstvene ustanove, kao što su primjerice škole, tako da se njihovi rashodi dižu, a isto tako se dižu prihodi koji dolaze iz državnog proračuna. Znači, tu je, kad je riječ o proračunskim korisnicima, jedan od glavnih razloga. S druge strane, isto tako u gradskim ustanovama možemo više tamo. To sad znači traje cijelu konferenciju za medije, pa ako nije problem. Sve okej, za moguće. Mislim, ne moramo mi ovdje biti. Mi smo ovdje radi vas. Što se tiče, znači, još jednom, što se tiče državnih ustanova, zdravstvene ustanove, škole, povećavaju im se plaće, kao što znate i kao što pratite ovih zadnjih nekoliko mjeseci, radi inflacije od strane države kao poslodavca, tako da im se povećavaju rashodi, ali isto tako i prihodi koji se uplaćuju iz državnog proračuna. S druge strane, sličan trend je isto tako imamo i kod gradskih ustanova. Zamjenica je govorila o tome koliko smo povećali plaće u gradskim vrtićima i to sad moramo rebalansom osigurati. Povećali su se isto tako i povećavaju se prihodi grada Zagreba, ali s tim prihodima se povećavaju i troškovi. To je, znači, troškovi idu na plaće veće u gradskim vrtićima, u gradskoj upravi, u gradskim kulturnim ustanovama, gradski vatrogasci. S druge strane, veće plaće su u ZET-u, kao što znate, zbog onog kolektivnog ugovora koji je potpisan još u veljači, a ZET se subvencionira iz proračuna. Nismo mislili to u ovom trenutku prebaciti na građane, odnosno povećati cijenu karte. Znači, grad Zagreb u užem smislu je bez proračunskih korisnika za 94 milijuna eura prihode i rashode, a proračunski korisnici su još 45 milijuna eura, isto tako prihoda i rashoda. To su znači neke najosnovnije stvari za rebalans, o tome ćemo pričati sljedećih nekoliko tjedana, budući da za rebalans je posebna procedura skupštine, ona mora biti ranija nego za druge sjednice, tako da 3 tjedna prije otprilike mora biti upućen rebalans i sa svim materijalima gradskim zastupnicima kako bi uopće mogao biti u skladu sa procedurom izglasan na sjednici gradske skupštine 13. srpnja. Virusnim meningitisom,
Razgovarali su stručne službe, a ne ja osobno. Znači ovako, informacije koje imamo jest da je znači bilo je jedno dijete koje je u srijedu prošlo primljeno na zarazu. Tada se mislio da je riječ o izoliranom incidentu. To dijete je zapravo pušteno jučer, čini mi se, ili danas na kućnu njegu, tako da je izašlo iz zarazne bolnice. Međutim, jučer i danas su još četvero novorođenčadi sa Svetog Duha potvrđeni im je enterovirus, znači dvoje jučer, čini mi se, u Klajčevo i dvoje danas. Tako da je jučer zapravo, kad je iza ovo prvo dvoje potvrđen enterovirus, je sukladno protokolu bolnica obavijestila Zavod za javno zdravstvo da se poduzmu sve epidemiološke mjere, a s druge strane isto tako da se zabrani posjete, jer nije jasno u ovom trenutku kako je enterovirus, kako je došlo uopće do zaraze, da li je to došlo od jedne od trudnica, da li je došlo kroz posjete ili eventualno od zaposlenika bolnice. Međutim, ono što isto tako treba reći da u ovo vrijeme ljetno enterovirus je vrlo zarazan, uzrokuje virus meningitis, za sada nadam se prije svega da će djeca biti dobro, teži slučajeva u bolnicama takvim, u takvim slučajevima u Hrvatskoj do sada nije bilo, a to se dešava, kao što znate, bilo je i na Petrovoj bolnici i u drugim bolnicama u gradu Zagrebu, sredno na vrijeme u rodilištima dođe do upravo zarazan enterovirus. Da se na neki način pokušava Svetog Duha napraviti slučaj što on nije, jer ako pogledamo statistike i rezultate, ishode zapravo liječenja u Svetom Duhu, usporedimo to sa drugim bolnicama u Hrvatskoj, Sveti Duh sigurno nije, ni blizu najgora bolnica, a ovako prema medijskim napisima i očito unutarnjim sukobima, zapravo ljudi koji puštaju određene informacije van, tako izgleda. To je da jedan od prvih poteza je bilo, kad smo došli, promjena uopće sastava povjerenstva za dodjelu javnih površina u zakup i promjena uopće modela kako se dodjeljivalo kućice na adventu. Znači sad postoji, od početka, od prvog adventa koji smo radili, postoji natječaj, postoji isto tako povjerenstva koje odlučuju na tom natječaju, gdje su predstavnici ne samo gradske uprave, nego isto tako i određenih strukovnih udruga. Postoji isto tako i dio kućica koje idu na aukciju, pa se jednostavno većom cijenom dobiva i sama lokacija, i samo zbog toga su se, samo od kućica su se na manji broj kućica pet puta povećali prihod grada od dodjele, to je zakupa javnih površina za kućice na adventu.